Alen Brlek objavio je tri vrlo zapažene zbirke poezije. Metamorfoze, Pratišina i Sang. Ova treća je enigmatičkog nazivoslova, kao dobrim dijelom i njegova poezija, koja unatoč svoje enigmatičnosti itekako očuđuje, zadivljuje i propituje i jezik i značenje. Alen Brlek u svojem poetičkom autorskom opusu ove tri naslova predstavlja kao ona koja su vezana za tijelo, um i duh. Uspostavljanje pisma. Hodao sam po stanu, tražio krštenje ili koplje, točku susreta. Rekao amen, rekao iskupljenje, bomba, rajčica, maj, korona, rekao smrt fašizmu brza i trajna, Bogu srednji rod. Rekao matematika je i glava, i panj, i zamah. Rekao ljubav, sol, Europa, vuk, mama, svjetlo, vrt, ptica, krug, demokracija, opet ljubav, atom. Hodao sam po stanu i čekao bilo kakvu pregršt, kojom bih namirio očeve, zagrizao u slobodu. Podne. Potom, uvijek neka aleluja, u sjeni uzgaja tijelo, grlo iz kojeg će pustiti sunce, i to će biti znak. Pripajat ćemo se načinom države. Otvorit će nam se životi poput izlazne rane u plastiku nade i straha, kako bi iznova postali ili teologija ili hereza koja stvarnost drži na okupu. Vrtlar. Ostavljen u pustoši logoreje, bio sam bik s poljupcem na čelu. Budilo se proljeće ugljena na mrkim poljima govora. Matematika je polegla moje tijelo i usnuo sam vrtlara. Okopan, s krumpirom umjesto srca, bio sam sestra među sestrama. Zatvaranje klaonice. Gledao sam u tvoje sunce, vjerom u klijanje većom od Krista, legao u tvoju zemlju. Rekao, znaš li da postoji potpuno crna kokoš? Ajam se mani i živi u tvojoj šutnji. Tako si me naučila, patnja je uvijek rezultat tržišta gladi. Bliskost u sebi nosi neizrečenu ucjenu u kojoj obitava sloboda. Tako si me naučila spustiti oštricu i otići. Tjedan. Pošumljavao sam te zaboravom, glas po glas, donosio ti riječnik motike. Pošumljavao sam te vatrom, učio kako se kamen pretvara u mekoću, kako bol koji nas dodaš može postati pokret zgloba kojim se obris prinosi svjetlu i postaje smrt sjene. Pošumljavao sam te strpljenjem kvasa, pupanjem smokve, neumornim rukama majke. Rekla si, nježnost je nož, u ruke mi spustila jutro. Hermit. Bio sam plav i neprevodiv horizont poput gubitka. Ustao, ne bih li tamo pronašao nebo u koje ne podižeš dronove. Ušao sam u doba velikih šetnji, u tebi se budila Amerika svaki put kada bih rekao ljubav. Ljubav je talog slobode, primi se motike. Rušenje države. U danu, nesposobnom postati staklenik,
Iz televizora su ritualno izlazile lopate, ulazile u Hrvate, opet izlazile pune velikog ugljena. Htio sam reći, država je peć, država je utroba zvijeri. Češnjak oko vrata dementnog oca, uvijek spremnog postati ložač u rukama nacije. Pitati, i što osim vatre bih sa svim tim ugljenom. Plavi neprevodiv, rekao sam za Boga, leave Britney alone. Lavica. Vidio sam i staloga si, i tvoja ljubav, jezik bio razgradivosti. Spreman uzgojit zeleno stoljeće, uplastiti skoju noćim. Vidio sam te neumornu voćnjaku, kako sanjaš, prepolovljena od samoće, kako tinjaš, u tugu zarasla. Vidio sam djedovog brata, kako traži čekić, ne bi li me otvorio. Okretanje istoku. Htio sam otploviti, pronaći brata, reći, pokucaj i čućeš u meni divlje i njemo meso noći, kako raste poput plime. Reci mi, kako se ruše zidovi, kako se potom pravi kontinent, obitelj, kako se baca trica, kako se fučka u gradu koji ti osvaja pluća poput raka. Kako napokon fermentirati, a ne reći gluposti.